Ljetni kamp za djecu veterana u Vrbini. Interu pobjeda u prijateljskoj utakmici protiv Al Nasra. Zadruga proizvodi sela u rad pušta nova dva mljekomata. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U organizaciji 4 udruge veterana specijalne policije u Vrbini je organiziran ljetni kamp za djecu članova udruga veterana. Nakon Rijeke, Županje i Zagorja, gdje je kamp bio prošlih godina, ove godine domaćinstvo pripalo udruzi Alfa Zagreb. Iduća dva tjedna djeca će tako provesti u igri u prirodi, ali i učenju o hrvatskoj povijesti. U iduća dva tjedna u Lovačkom domu u Vrbini djeca i mladi će kroz četvrti ovakav ljetni kamp provesti u igri i međusobnom druženju, ali i učenju, prvenstveno o Domovinskom ratu. Svakodnevno će obilaziti razne važne lokacije, a bit će im organizirana i poučna predavanja. Inače, riječ je o kampu kojeg su osmislile 4 udruge veterana specijalne policije iz Domovinskog rata, a to su Ajkula iz Rijeke, Delta iz Županje, Barun iz Stubičkih Toplica, te ovogodišnji domaćin Alfa iz Zagreba. Ovo je četvrta godina kako se provodimo taj projekat. Ove godine su udruga veterana Alfa Zagreb su domaćini toga projekta. Tu imamo 44 djece, znači to su djeca naših ratnih pripadnika koji su došli ovdje i koji će provesti dva tjedna u ovome kampu. Jedan od osnovnih ciljeva ovoga kampa je, osim druženja i svega onoga što ide uz to, je i promicanje općenito vrijednosti Domovinskog rata. Slobodno vrijeme zbog školskih praznika djeca će tako provesti spajajući ugodno s korisnim. Organizatori su se potrudili da, osim klasične igre kao u drugim ljetnim kampovima, djecu nečemu i poduče. Prvi su dan tako obišli Zaprešić, naučili o njegovoj povijesti i položili vijence na spomenicima u centru, a slijede izleti i u Zagreb i Samobor te gostujuća predavanja. Pa volim te priče voditelja, kako oni zapravo pričaju sve o prošlosti i sve što su doživjeli i ta upoznavanja novih ljudi. I to je to. Idem već 4 godine, znači kamp je savršen. Upoznao sam mnoštvo novih prijatelja i stvarno mi je savršeno vam. Sviđa mi se to što ćemo se družiti u prirodi, što ću naći nova poznanstva, što ću upoznati prošlost iz Domovinskog rata. Svašta. Je li ti ovo prvi put da si u ovom kampu? Da, prvi puta. I kako ti je do sad? Pa do sad mi se stvarno sviđa, program je zaista bogat i nadam se da će biti još zabavnije. Osnovni cilj je znači ta edukacija vezana za povijest Domovinskog rata, a uz to druženje oni stječu prijateljstva i kroz igru dolazi do velikih prijateljstava. Ja vam mogu iz iskustva reći da prilikom provođenja prethodnih kampova ovi rastanci su bili dosta ovako emotivni, bilo je to suza i tako dalje. Razlog zašto se u kampu naglasak stavlja na Domovinski rat, ističu organizatori, je činjenica da zbog trenutnog nastavnog programa djeca i mladi nemaju gdje priliku naučiti o novijoj hrvatskoj povijesti. A koliko se toga zapravo naučio o Domovinskom ratu putem ovih kampova? Pa mnogo toga. Znači većinom sve. Mislim, nema onoga detalja kojeg ne bi znao sada ispričati. Djeca u školskom kurikulumu povijesti nedovoljno uče o Domovinskom ratu. I vremenski protok koji je prošao nakon Domovinskog rata jednostavno tjera nas da na ovaj način pokušamo sačuvati uspomenu prije svega na naše poginule prijatelje koji su dali život za domovinu, a kroz rad sa djecom naših pripadnika prije svega čuvamo uspomenu na njih i na sve poginule pripadnika Domovinskog rata. Inače, kamp je podijeljen na dvije skupine, pa će tako za tjedan dana nakon ove doći nova skupina djece. Inter je u jučerašnjoj prijateljskoj utakmici, unatoč slabijoj igri, porazio Al Nasr, novi klub Zorana Mamića i Damira Krznara. Strijelci za Inter bili su Danoski u 12., Komorski u 31. i Mamut u 66. minuti, dok je za goste pogodio Madu u 90. U zanimljivoj prijateljskoj utakmici protiv podosta ekstravagantnog protivnika iz Saudijske Arabije, Inter je slavio sa 3:1. Unatoč pobjedi, Samir Toplak je bio vrlo nezadovoljan, dok je pomoćni trener Al Nasra bio upravo suprotnog raspoloženja. Sramota, katastrofa,
Nemam riječi za igru kako smo pružili i stvarno me sramota za takvu igru. To nije Inter kakvog ja želim, kakvog vidim i kakvog bi trenirao. Drugo povijem smo se malo ajde, probudili, nije bilo toliko loše, ali jako sam zabrinut zbog pristupa i zbog jednostavno toliko grešaka, toliko krivi dodavanja. Ovaj rezultat nas ne može zavarati jer igra bila katastrofa. Mi još uvijek vidi se umorne noge, s obzirom da je Inter već u taktičkoj formi, a mi tek na početku priprema, ne možemo biti previše nezadovoljni. Bilo je tu dobrih stvari, naravno da rezultat je taj koji je izuzetno visok i nije povoljan za nas, ali sa onim što smo vidjeli u igri daje nam nekakav temelj za dalje i nikako nismo nezadovoljni. Ne. Damir nam je prokomentirao i kako ga se dojmila Saudijska Arabija. Drugi kontinent, možda je bliža riječ drugi planet. Totalno drugačije od nas, od reljefa, od brda pjeska, znači mi smo sred pustinje i tako, sasvim je novo, ali svako iskustvo dobro dođe, znate kako se kaže, nije bogat onaj koji ima puno novaca nego koji je vidio puno svijeta. Iako još u potpunosti nisu poznati sa protivnicima u Saudijskoj ligi, cilj im je borba za Azijsku ligu prvaka. Pa iskreno nemamo još uvid u top 3 momčadi po nekakvim informacijama okolnima i velim ti svega utakmicu dvije koje smo pogledali. Te momčadi su malo bolje od nas, ali mislim da mi sa malo boljim taktičkim postavom na terenu, osobito u fazi obrane i na prekidu, što se i danas vidjelo, dosta puno golova primamo iz prekida, možemo parirati i očekivanja jesu borba za Ligu prvaka. Kod njih dva kluba idu u Ligu prvaka, znači biti tu drugi, blizu drugog mjesta, čim duže, to bi nas zadovoljilo. Dok u Al-Nasru Zoran i Damir tek upoznaju svoju konkurenciju, trener Toplak prokomentiraju naznake koje iz ove utakmice mogao izvući za utakmicu sa Osijekom. Naznaka može biti da ćemo tak izgledati, dobit ćemo 5 komada od Osijeka. To je velika naznaka i to je nečega gdje moramo vući paralelu. Ali ja se iskreno nadam da ćemo se ovih 5 dana dobro pripremiti, nabrijati, pogledati svaki u oči i postati opet ekipa kakvu smo naučeni biti. Nadajmo se ipak da će u subotu nakon utakmice sa Osijekom Toplak ipak biti boljeg raspoloženja. Mljekarsko-stočarska zadruga Proizvodi sela će u srijedu 20. srpnja u rad pustiti 9. i 10. mljekomat u gradu Zagrebu. Mljekomati će biti otvoreni u Sopotu s početkom u 11.30 i u Dugavama s početkom u 12.30. Zadruga u malo više od godine dana rada niže uspjehe u direktnoj prodaji svježeg mlijeka i mliječnih proizvoda u gradovima i općinama Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije te gradu Zagrebu. A rad zadruge možemo uzeti kao pravi primjer kako pokrenuti hrvatsko selo. Zbog planiranih radova na elektroenergetskim postrojenjima distribucijske mreže na području pogona Zaprešić, sutra od 8 do 14 sati u prekidu opskrbom električnom energijom biti će sljedeće ulice u Pušćanskom Hruševcu, Zagrebačka od 11 do 25 te od 8 do 12. Prvi odvojak Zagrebačke, broj 3 i brojevi od 2 do 8. Policija je tijekom proteklog dana zabilježila jednu prometnu nesreću i jedan slučaj narušavanja javnog reda i mira. Više informacija slijedi u izvješću. Za jučerašnji dan od događaja na području policijske postaje Zaprešić bilježimo jednu prometnu nesreću sa određenom osobom koja se dogodila u Zaprešiću. Na mjestu događaja od strane službenika prometne policije obavljen je očevid i slijedi zapisnik. Od prekršaja bilježimo jedan prekršaj iz članka 17 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira u Brdovcu. Jedna ženska osoba je zbog počinjenja prekršaja uhićena i prepraćena na prekršajni sud u Novom Zagrebu uz optužni prijedlog. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u isto vrijeme, a do tada, doviđenja.